svoje fotelje ili ste možda u svom omiljenom ugostiteljskom objektu. Nadamo se da ste spremni za jedan nogometno-sportski maraton večeras na programima Hrvatske televizije, jer okupirali smo ne samo drugi, nego i prvi program i vjerujemo da ćemo večeras imati što vidjeti i da ćemo slaviti dobre rezultate hrvatskih klubova i reprezentacija. Počinjemo iz Danske, iz Kopenhagena, gdje će za nekoliko minuta krenuti u trećem pretkolu Europske lige Brøndby protiv Hajduka. Danski predstavnik protiv hrvatskog. Nadamo se dobrim vijestima iz Danske. Evo tu je Kopenhagena koji će evo ovako igrati večeras. Rønov na vratima, Larsson, Arajuri, Røkker i Krone u zadnjoj liniji, pa onda u klasičnom rombu Norgard, Fisker, Wigen i Mukhtar, te napet dva napadača, to su Mensah i Uki. Evo, to je kapetan, s jedne strane je Larsson. I ovdje ćemo vidjeti škotskog sudca Kevina Clancya koji će prvi puta dijeliti pravdu Hajduku. Inače, naravno, kapetan Hajduka je momčad je Zoran Nižić. Sada je to skup iskusnih nogometaša koji već ima iza sebe dosta međunarodnih ispita i vjerujemo da će večeras pokazati dobru formu. Evo i sastava Hajduka, nije puno mijenjao Carillo, da pače ostaje vjeran onoj postavi koja je već odradila dobar posao protiv Levskog. Stipica na vratima u zadnjoj liniji, Tudor na desnom beku, Nižić i Borja Lopez kao... Može li se iz ove akcije nešto napraviti? Evo prilike za Hajduk i to je prvi pokušaj za splitsku momčad, međutim... Evo čovjek koji nije u Hajduku do Zapražića dao gol. Savas je sada imao priliku dva puta u dvije utakmice uzastopno biti strijelcem. Otvorio mu se prostor. Savas je odlično ušao ovdje, ali na kraju je njegov udarac blokirao jedan danski igrač i šteta što to nije završilo u golu. Se tu umiješalo žutim dresovima, vidjet ćemo što će se dogoditi. Mukhtar. Mukhtar, prošla je lopta, ali Stipica brani. Bravo za Stipicu, još ide nova akcija. Međutim, uspio je Hajdukov vratar prigrliti tu loptu. Izvrsna intervencija Stipice. Ovdje nije bilo lako braniti jer nije vidio Stipica loptu. Puno igrača tu ispred njega. Na kraju prvi puta obranio, onda i drugi puta pribirio tu loptu. Ostaje 0-0. Velika prilika, ali za sada još bi bilo dobro malo više opasnosti prema naprijed. Izvukao je loptu Tudor, ali nije dugo bilo u Hajdukovim nogama. I evo prilike iz 2-3 poteza, iz jedne neopreznosti, umalo povodak sada Mensaha. Na kraju je dobro završilo sudačke nadoknade. Dakle, dobro je, nakon prvi 45 minuta 0-0, Brøndby se nije nametnuo utakmice, to rekao bih izjednačeni protivnika. Hajduk je dobro parirao. Imali su... Slijedi novi izazov, vaterpolski El Clasico. Nakon olimpijskog finala, stari rivali ponovno u istom bazenu. Polufinale svjetskog vaterpolskog prvenstva, Hrvatska-Srbija, večeras u 22. Sjajan promijenio Kevin Clancy je sada pokazao da kreće drugo poluvrijeme. Brøndby Hajduk 0-0 s prvom loptom. Dobro lopta Wigena tamo, pokušaju u sredinu. Evo prilika za Brøndby, prva u nastavku utakmice. Ubacio se iz drugog plana Mukhtar. To često radi ovako, dođe između linija i ovo je bio opasan pokušaj. Brøndby. Krenuo je Stipica, opet je boksao na trenutak, još je opasno, umalo gol, ali dobro se sve završilo. Čini se da će biti novi korner, iako sudac pokazuje drugačije, da je lopta za Dante Stipicu. Evo vidjet ćemo ovdje još jednom, krenuo je Stipica, boksao, ali samo na noge igrača Brøndbya u toj gužvi. Ide naprijed Røkker. I ovo je imali zaleđa sada da vidimo Stipica krenuo. Ne vrijedi gol, nema ništa od toga. Već ranije je, vidite, glavni sudac podigao ruku, a da Fran Tudor neće, nažalost, moći nastaviti utakmicu, da je to posljedica možda i onog pokušaja prije i onog dvoboja sa Vilčekom. Tako da će sada Carillo trebati naći neko rješenje za desni bok. Neće nastaviti. Čekamo samo informacije koga je zamijenio, ali Futa tiže na drugoj strani. Evo prilike za Futača i dok se on namjestio na udarac, već su stigli Danci. Dobra, vidimo
evo i te zamjene, ipak neće moći Ante Erceg dalje, neće moći Ante Erceg, evo Ohanze u samoj završnici, autor važnih golova u Evropi za Hajduk, zabio Sofi, probio taj bugarski bedem u teškim trenucima kad je Hajduk gubio 1-0, ukupno 7 golova u Evropi, Franko Hanza, sada nova opasnost za dansku obranu. A... koliko je samo futač imao dvoboja tu sa Arajurijem. Arajurij je bio negdje i na rubu drugog žutak, ali i futač također, no eto, obojice su, da tako kažem, preživjeli do kraja utakmice. Ovdje je futač vratio Fincu, prošao ovdje jako, jako lijepo, i šteta što Memola nije bolje završio taj napad. I da vidimo što će se sada ovdje dogoditi, opet niz kombinacije igrača Brombija, neka lopta brzo, brzo išla, mijenjala vlasnika, i da vidimo je li neko pomogao igrača Hajduka, ne, sruba kaznenog prostora nakon lopte Buktera, velika prilika baš za tog novog igrača Halimija, možda je pokazao škotski sudac da je lopta za Brombi. Ljut je Marko Futač, no mora se eto malo primiriti i dočekati kraj utakmice. Soglu sada najbolje osjeća ovdje. To će biti kombinacija. Radošević je tamo, Radošević u sredinu i ništa. Uspio je Rijeker to izbaciti. Dobro odigrano, svi su očekivali udarac na vrata ili centar šuta. Lopta išla na stranu do Radoševića. Poluvrijeme u Maksimiru, Dinamo od 2-1. Ovdje smo pri kraju, za one koji su se kasnije uključili, Osijek je pobjedio PSV, sjajna utakmica Osječana je pobjeda 1-0 u gostima. Pešić je također tu u situaciji da je svjež da bi mogao nešto napraviti, prekošao na Futaču, namjerili su se na njega igrači Brombija, dobio je on jako, jako puno batina, da vidimo, to je crveni, tako je, drugi žuti za Arajurija, možda za ovu utakmicu nije toliko bitno, ali bitno je da će ovaj stoper biti bez prava nastupa u uzvratnoj utakmici i da će Brombi morati pokazati i potražiti neko drugo rješenje. Potpuno izgubio živce, vidjeli ste da je ratovao s Futačem cijelu utakmicu, moram reći, bilo je samo pitanje koji će od njih prije dobiti crveni karton, i to je prije zaradio Finac, tako da će Hajduk završiti utakmicu s igračem više. Evo još jednom, prošao je tu i dočekao ga je Arajuri jednim low kickom i završilo je to sve isključenjem Arajurija zbog drugog žutog kartona. Sada čekamo i posljednji zvižduk suca Kevina Clancya. Gotovo je 90 minuta, ali slijedi još teških 90 uzvratu, jer Brombi nije bezopasna momčad, definitivno. I to je kraj. Gotov je prvi dio nadmetanja između Brombija i Hajduka. Golova nije bilo, 0-0, nekako je najrealniji rezultat, i sve će se odlučiti u uzvratu za 7 dana u Splitu. Cijenjeni gledatelji, nemamo puno vremena za analizu, idemo dalje s našim sportskim programom. Idemo navijati za hrvatsku vaterpolsku reprezentaciju u polufinalu.